Moje ime Snježana Bence, ravnateljica sam Dječjeg vrtića Belica. Svi znamo da je jedan od najvećih problema današnjice globalno zatopljenje, a samim time i klimatske promjene sa sve većim i ekstremnijim posljedicama. Isto tako znamo da je zaista krajnje vrijeme da svi skupa nešto poduzmemo kako bi sačuvali našu jedinu, prelijepu, jedinstvenu planetu. Upravo mi je to bila motivacija za kreiranje projekta Planeta Zemlja, naš jedini dom, s ciljem educiranja djece već od najranije dobi kako bi bili ekološki osviješteni i odgovorni članovi naše zajednice. U projektu je sudjelovalo 7 vrtića partnera iz Bosne i Hercegovine, Poljske, Slovenije i Hrvatske. Bavili smo se ekološkim temama, pravilnim sortiranjem otpada, recikliranjem otpadnog materijala od kojih smo izradili nove predmete, igračke, dekoracije. Učili smo o obnovljivim izvorima energije, ekosustavima, zaštićenim vrstama, važnosti zdrave prehrane. Posebno smo se veselili virtualnom susretu i druženju s našim prijateljima, partnerima putem aplikacije Zoom. Osmislili smo i ilustrirali eko priču o našem beličkom potoku Boščaku, koju smo na kraju štampali i na kraju pedagoške godine podijelili svim našim polaznicima. Isto tako, organizirali smo i eko akcije uređenja i čišćenja okoliša našeg vrtića, kao i sadnje ukrasnog grmlja i stabala. Tijekom projekta, a zajedničkom suradnjom svih naših partnera, nastala je i virtualna knjižica Misli zeleno i recikliraj. U njoj se nalaze brojne ideje recikliranih predmeta koje mogu izraditi svi uz malo mašte i truda. Po završetku projekta nastavili smo s usvojenim ekološkim kompetencijama i praksama koje ćemo kontinuirano prenositi na naše nove buduće polaznike. I na kraju zahvaljujem kolegicama Martini Sanjković-Dobranić i Juliji Novak na doprinosu u realizaciji projekta, zatim kolegici eTwinning ambasadorici Andreji Sedlar na podršci i smjernicama. Zahvaljujem svim projektnim partnerima na zaista velikom trudu i angažmanu i naravno Agenciji za mobilnost i programe Europske unije na ovoj prestižnoj nagradi.